Uistinu sam počašćena da su obnovljivi izvori energije Hrvatske i dalje vezuju uz nešto što se uvijek kreira u Hrvatskoj da je novo, uz nešto što predstavlja izvrsnost. Tako da smo sretni da smo prepoznati kao partneri Oikon, dakle firma koja je svjedoči svojim radom i sretni smo da su nam i član. Robin, dakle vrhunska tehnologija koja je bila spremna tu svoju izvrsnost podijeliti, uložiti trud, da vidimo u Hrvatskoj i da nam se pomogne u traženju ovih odgovora na mnoštvo pitanja koje imamo. Supernatural, mislim da riječ sama po sebi govori, tako da je Mirna apsolutno jedna supernatural woman koja je bila voljna ne samo evo, fokusirati se na ovu temu danas, nego nam je pokazala jučer što Brijuni nose. Brijuni su apsolutno uspavana ljepotica, ovdje kad dođeš ne možeš vjerovati ovaj ljepota koja ovdje je prisutna i povijest koja se nosi. Tema zaštite okoliša i prirode nedovoljno protkana u našem radu, a uvijek sa izuzetno puno situacija i problema. Mi na razini udruženja za svaku problematiku osnivamo radnu skupinu i do sada smo se sustavno i kontinuirano fokusirali na ovu energetsku sliku što je gospođa Ivalj komunicirala. Svjesni smo da u području obnovljivih izvora energije apsolutno nije bilo sustavnog pristupa, volje strateškog za rješavanje tog jednog cijelog sektora. Danas on nosi jednu novu budućnost i voljela bih istaknuti, evo jučer je bila konferencija kompletno posvećena temi zelenog plana, pročitala bi rečenicu koju je istaknuo čelnik Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja. Kako ulaganjima u ekološki prihvatljive projekte potaknuti novi ciklus gospodarskog rasta? Do 2024. zadali smo si 1400 novih megavata električne energije iz obnovljivih izvora energije. Da bi to ostvarili, moramo ubrzati procedure, pojednostaviti pravilnike i biti pripravni za svaki kontakt s investitorima. U Hrvatskoj znamo da investicijsko okruženje izuzetno se sporo popravlja na način da bude friendly used. Ono što imamo u Hrvatskoj u segmentu ulaganja obnovljive izvore energije i sve procedure koje su vezane uz ekološke dozvole, uz taj cijeli dio ove priče, apsolutno mislim da nedovoljno komuniciramo. Zato ova konferencija ključna jer nam daje priliku da svi oni dionici u tim okolišnim procedurama su zajedno i danas upravo to treba iskoristiti u tom smjeru. Moja prezentacija po prvi puta ima samo karte, dakle nema teksta. To oslikava upravo i onu realnost u kojoj živimo u Hrvatskoj. Ako pogledamo uopće da bi u Hrvatskoj mogli, a dnevno ovo što su do sada se govorili su prethodnici, dakle dnevno imamo pitanja od raznih onih koji žele ulagati u obnovljive izvore energije, ne postoji karta gdje može bilo tko onaj koji želi u Hrvatskoj doći ulagati. Dakle, ako smo svjesni da je Hrvatska među prvih 10 zemalja na razini Europe zadala ambiciozan cilj od 36,4%, iako obvezni cilj na razini Europe puno manji, vi nemate kartu na kojoj može svaki investitor pogledati gdje se nalaze ti projekti. Zahvaljujući Oikonu, koji su moraju zbog svog posla, dakle ovo biti prvi put možete vidjeti u Hrvatskoj, dakle kartu potencijala iskazanih do sada, dakle analizirajući prostorne planove i analizirajući web stranicu Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja kroz rješenja koje se donose iz okolišnog segmenta. Dakle, ovo je karta Hrvatske koja pokazuje potencijal. Dakle, jedan od ključnih problema, dakle, nismo transparentni u ovom procesu jer nemamo mapiranje gdje se ti projekti nalaze. Ako odete na stranicu HOPS-a, tamo imate naziv projekta i megavate. I pojma nemate gdje su ti projekti. Tako da dodatno otegotno okolnost za svakog investitora koji želi biti u zelenoj energiji, za sve nas koji smo u tom procesu, izuzetno je teško iskomunicirati Hrvatsku na način da je pokažemo da je uistinu zelena i da želi takve zelene investicije.
daljnje karte će pokazati dakle, projekte obnovljivih izvora energije, naravno po ključnim županijama, to su, kažemo, primorsko-dalmatinske županije, ukupno, Ličko-senjska, Zadarska, Šibensko-kninska, Splitsko-dalmatinska, Dubrovačka. Dakle, sve te buhice, točkice, ogromne koncentracije pokazuju taj jedan potencijal. Dakle, to je iz dakle, pozicije, ovo nije službeno. Dakle, to je prikupljeno na svegu što je, onda, što je dostupljeno. Naravno da ogromna količina ovih koncentriranih točaka nije realiziran, niti znamo u kojoj su fazi razvoja. Dakle, vi nemate podatak u Hrvatskoj šta od toga će se realizirati, a što se neće realizirati. I to se nadovezuje na ovu informaciju da u biti u Hrvatskoj vi danas imate do skoro već, ako jesmo, ovo što je Dalibor najavio, dakle 15.000 megavata obnovljivih projekata, od kojih ogromna većina takvih megavata nije u prostornim planovima i zato je važna prezentacija koja je u Zakonu o tržištu električne energije jasno ide u smislu da se taj proces bude puno više transparentniji, dakle da oni projekti, na primjer, koji nisu u prostornim planovima i kroz ostale procedure, ti projekti neće moći saživjeti, ali uglavnom nemamo točnu sliku, dakle ne znamo na kojih razine megavata govorimo u Hrvatskoj. Zadnji slajd je prikaz zahvata, dakle ovdje govorimo o ukupnosti od 227 projekata, od kojih znamo da većina neće biti realizirana, a ovdje znači nemamo i većinu solarnih projekata, dakle ogromna veličina solarnih projekata koji će se razvijati u Hrvatskoj. Kroz ovaj prikaz karata nemamo unutrašnjost, dakle kompletno smo znači prikazali primorsko-dalmatinske županije, dakle nedostaje nam cijeli gornji dio Slavonije i ostalih županija. Dakle, to je realnost danas u Hrvatskoj, zato je ova tema i ova konferencija jako važna. Od nekih ostalih pitanja koji se protkaju kroz ovo sve, dakle, pročitat ću kroz pravilnike ili dokumente ono što je ključno za investitore je trajanja svih ovih procedura koji puno više traju nego možda ono što možemo skratiti u razvoju projekata iz obnovljivih izvora energije. Članak 88 stavak 3 Zakona o zaštiti okoliša, postupak oko mora se provesti u roku od 2 mjeseca od dana urednog primitka zahtjeva nositelja zahtjeva. Članak stavak 4, iznimno se rok može produžiti u kojem slučaju nadležno tijelo dužno je pisanim putem obavijestiti nositelju o razlozima produžetka i novom roku. Recimo ovih situacija ne znamo baš pretjerano da postoje, dakle izuzetno su rijetke, mi za njih čak i ne znamo da se dešavaju. Ako se pročita direktiva, dakle stavak 4, without prejudice to paragraf 7, the permitting granting process referred to in paragraph 1 shall not exceed 2 years for power plants, including all relevant procedures of competent authorities, where duly justified one on the grounds of extraordinary circumstances, the 2-year period may be extended up to 1 year. To je prostor, ako navedemo, na primjer, i Zakon o tržištu električne energije, dakle, svi stari projekti, nazovemo ih tako, iz obnovljivih izvora energije, dakle, imat će 5 godina da završe svoje projekte. Znamo da cijeli ovaj okolišni segment traje 2 godine, nekad govorimo i do 2+1. Dakle, ono što je jako ključno iz pozicije onih koji razvijaju projekte, današnji događaj i mogućnost i prilika da se bolje razumijemo. Znamo da ove stvari kad ovako iskomuniciramo iz pozicije onih koji razvijaju projekte, da ne govorimo o cijelom spektru, dakle onih malog i srednjeg poduzetništva, industrije, poljoprivrednih gospodarstava, stočarstva, dakle veliki broj upita dobivamo i kak, na koji način će oni na svojim krovovima i da li će se to olakšavati administrativna procedura u segmentu zaštite okoliša. Postoji veliki prostor da u tu bolje komuniciramo i surađujemo, da ovi rokovi koji jesu definirani u zelenom planu, da budu što bliži, jer i rok za izgradnju koji navodi Zakon o tržištu električne energije puno je kraći u odnosu na realnost koju Hrvatska ima.
Voljela bi da svi možemo u tom procesu ne gledati preko stola, nego uistinu partnerski. Tako da, evo, kroz ovaj mali dio smo htjeli oslikati ono što nas dnevno muči. To jesu pitanja na koje uistinu dajemo sami sebi odgovore. Voljeli bi u tome imati dijalog s kolegama koji su ovdje, ne samo sa ovlaštenicima, ne samo ni sa onima koji predstavljaju nevladini sektor, nego i s kolegama u Ministarstvu gospodarstva i održivog razvoja, da u ovoj priči Hrvatska uistinu može postići te ciljeve, da ono što sve stalno vrijeme govorimo o potencijalima i mrzimo tu riječ jer nam nekad ide i na živce jer te potencijale ne koristimo, da ova priča živi i na otocima, dakle jako puno je događaja i na otocima koji žele imati tu svoju neovisnost. Hrvatska uistinu 10 godina, ako ne Hrvatska, apsolutno Dalmacija i ovaj cijeli segment županija može imati svoju neovisnost. Neki od čelnika danas na strateškoj razini komuniciraju u Hrvatskoj i vide ju kao neko ko će izvoziti energiju. Svjesni smo da 2023. će biti takse za sve one koji će uvoziti energiju koja dolazi iz fosilnih goriva. Omogućimo ne zato zbog investitora, one klasike gdje se investitori gledaju kroz kapital, i kroz vječnu priču da oni to rade isključivo da bi sebi zagrabili dio kolača, posebno financijskog segmenta. Ova priča je izuzetno razvojena za puno mladih ljudi, dakle sve moguće studije govore upravo o većem broju otvaranja radnih mjesta u obnovljivim izvorima energije, a ne u fosilnoj industriji. Apsolutno sektor energetike zelene inovira kontinuirano. Te sve inovacije, svi ti mlađe generacije žele vidjeti i u Hrvatskoj. Hvala puno.